Ok, ovako ću reći. Dakle, mislim da je motivacija koja je stajala iza potpisnika prve inicijative, podsjetit ću, to je bio i Domovinski pokret. Sad imamo Domovinski pokret protiv Domovinskog pokreta. Domovinski pokret 2023. protiv Domovinskog pokreta 2024. Da, pitanje je s kojim zastavom. Da, ovako, dakle, naš stav je da mi očekujemo stručnu i javnu raspravu o tome, a posebno stručnu i znanstvenu, oko toga šta je bilo dobro i šta nije bilo dobro u upravljanju pandemijom i u Hrvatskoj i u Europskoj uniji. Ali rasprava koju iniciraju oni koji su negirali da postoji COVID, koji su ljudima govorili da se ne cijepe, koji su govorili da je to svjetska zavjera, a umrlo je od COVID-a u Hrvatskoj više ljudi nego u Domovinskom ratu, u takvim raspravama mi ne namjeravamo sudjelovati. Kad će biti ozbiljna rasprava, ozbiljnim argumentima, jer smatramo da ih ima i da treba zaista analizirati za buduću takvu situaciju, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro. Kad će biti na ono znanstvenim i zdravim temeljima, mi ćemo u njoj sudjelovati, dok će biti na ovim poluravnozemljaškim teorijama, u tome nećemo. Znači to da bi se takvo saborsko istražno povjerenstvo koje bi vodio recimo Nikola Grmoja ili neko iz Mosta koji su zapravo govorili tako da daju krila skepticima i antivakserima, bilo kontraproduktivno? Pa za nas bi bilo kontraproduktivno sve ono što se neće temeljiti na znanstvenim činjenicama, a mi smo primijetili da Most u toj raspravi tome nije bio baš sklon. Dakle, uvažavati neke znanstvene činjenice koje su u tom trenu bile poznate, ali i onako do toga neće doći. Jer Domovinski pokret 2024 je protiv Domovinskog pokreta 2023 i neće vjerojatno podržati osnivanje takvog istražnog povjerenstva. No, njihovi potpisi onako nisu među ovih 17. Tako je, sad više nisu. Prikupljeni prije. Tako je.